Mutacija je fenomen koji se objašnjava kao promjena originalnih stanica DNK, posebice u sastavu gena ili kromosoma. Ta će promjena katkad znatno utjecati na rast stanica, tkiva ili cijelog tijela domaćina, što kao krajnji rezultat može uzrokovati promjenjen rad cijelog organizma i njegove prirode. Darwin je nasljeđivanje stečenih osobina uzeo kao polazišnu točku prema kojoj su životinje evoluirale iz jedne vrste u drugu. Doduše, nekoliko godina kasnije otkriveni su geni. Unatoč tome, neodarvinisti su i danas koncentrirani na tezu mikromutacija, kojima bi se tijekom dugog razdoblja životinje malim procesima u tijelu prilagođavale novoj okolini i svojoj promjeni. Tako primjerice objašnjavaju kako su kopnene životinje s vremenom razvile krila. To se nije moglo dogoditi kako oni tvrde, jer bi to moralo uključivati mnogo gena, desetke tisuća gena koji bi istovremeno surađivali. Na taj način bi se iz ruke moglo razviti krilo sa svim značajkama koje su mu potrebne za letenje. Složenost takvog procesa u kojem bi se sve događalo istovremeno i u suglasju govori nam da su šanse za to toliko male da ih uopće i ne treba razmatrati. Da se promjene ne događaju istovremeno, nego da jedna vodi k drugoj, morale bi biti zabilježene u selekciji gena. U suprotnome, nestaju iz vrste. Nemoguće je zamisliti u kakvom suglasju bi sve te promjene morale biti da bi došlo do promjene ruke u krilo. Gotovo sve zabilježene mutacije imale su negativan predznak i prouzročile su pogoršanje stanja organizma. I dok nikad u životinskom svijetu nije uočena mutacija koja bi povećala mogućnosti mutirajućeg organizma, evolucionisti se u zadnje vrijeme pozivaju na bakteriološki otpor antibioticima. Naime, dokazano je da bakterije s vremenom ne reagiraju na određene vrste antibiotika, što nazivaju evolucijom bakterija na vanjske faktore, to jest okolinu. No, imunološki sustav zajednički većini organizama isključiva mu je funkcija zaštite od oštećenja ili... Općenito, geni imaju više posljedica za tijelo za vrijeme životnog vijeka stanice. Bilo kod pojedine stanice, kao što se događa kod bakterija ili kod ljudi koji imaju mnogo stanica i dug životni vijek. Posljedice pojedinih gena su mnogostruke. Ne utječu na samo jedan proces. Kad hoćete promijeniti jedan gen kako bi on prouzročio čitavu evoluciju organizma, morate znati da ta promjena mora biti u skladu sa ostalim reakcijama koje će se događati u tijelu. Neki gen se često koristi u različitim razdobljima jednog životnog vijeka i u različite svrhe. To se naziva pleiotropic effect, kod kojeg više promjena u genu uzrokuje više reakcija u tijelu u različitim vremenskim razdobljima. Stoga s obzirom na složenost procesa mutacije, koji bi bio u suglasju s čitavim životnim vijekom organizma, bio on jednostaničan ili višestaničan, šanse da se organizam znatno promijeni iz starog u novi izrazito su male. Neki znanstvenici dalje pretpostavku evolucije uz pomoć mutacije odbacuju kao neosnovana zbog određene nepotkrepljenosti i nezamislive igre mogućnostima. No mutacije su bar jednom pokazale svoju pozitivnu stranu, što je bar jedna dokazana iznimka od pravila. Volim se osvrnuti na slučaj hemoglobina C. Obično mislim na hemoglobine koji uzrokuju razne anomalije, to jest oni stvaraju konfiguracije zbog kojih organizam onda oboli od bolesti dišnog sustava. No, hemoglobin C u reakciji na malariju nije bio takav slučaj. Postoji prirodan imunitet koji se razvio u hemoglobinu C, pa se na njega ne prenosi konfiguracija koja bi bila loša za hemoglobinu u crvenim krvnim stanicama. Znači, postoje slučajevi mutacije u kojima je ona vidno pozitivno utjecala na organizme u pojedinim situacijama. No, to ne vodi k evoluciji. Vodi jedino k većoj sposobnosti organizma da se prilagodi uvjetima u svojoj okolini.